Vrijeme je za nedjeljni dnevnik Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. U korizmenom smo vremenu, vremenu odricanja, vremenu u kojemu se trebamo preispitati, u kojemu trebamo razmišljati o svojim postupcima. Prvenstveni cilj korizmenog vremena je pozvati vjernike na obraćanje srca i na unutarnju pokoru kako bi i svojim djelima, a možda i vidljivim odricanjem od nečeg, ostalim ljudima bili svjetlo i primjer. U večerašnjem dijalogu na temu korizme donosi razgovor s profesorom doktorom Tomislavom Ivančićem. Pozdravljamo vas, profesore Ivančiću, u programu Vinkovačke televizije. Ušli smo u korizmu. Što bi to trebalo za nas značiti u našoj svakodnevici, bez obzira jesmo li mali, osrednji ili veliki vjernici ili nismo uopće vjernici? Razdijelio bih tu stvari, protumačio da postoje dvije vrste korizme. Jedna za vjernike, druga za nekršćane ili ateiste. Za nas vjernike korizma je jednostavno sjećanje na Isusa i njegovih 40 dana u pustinji. Kad nije ni jeo, ni pio, ni s kim se susretao, kad je zaista svome tijelu uskratio gotovo sve, samo da bi mu duh bio neizmjerno jak i snažan, da bi ono božansko u njemu bilo snažno, jer je tada trebao početi svoj javni život i propovjedi. Drugo je to sjećanje na 40 godina Izraelaca kad su bili u pustinji. Nisu mogli obećanu zemlju dok nisu prošli 40 godina. Zašto? Jer nisu vjerovali. Ušli su, dakle, ili bolje, izišli su iz Egipta, prošli čudom kroz Crveno more, a nisu vjerovali da mogu obećanu zemlju. Nevjera je kriva. A ono što je za nas kršćane važno, da je korizma vrijeme posta, molitve i, kaže se, bratske ljubavi. Post znači tijelu dati drugorazrednu ulogu, to znači tijelu dati do znanja da ja odlučujem što ću ja jesti, piti, da ja odlučujem hoću li biti zdrav ili ne, da ja odlučujem koje ću tjelesne užitke dopustiti, a koje ne, da sam ja gospodar u svome tijelu i u svome životu. Post ujedno znači da čovjek ne živi zaista samo o kruhu i da ne živi samo o svojoj penziji i milostinji i karitasu i zaradi, nego da čovjek živi od nečeg drugog, da je čovjek zapravo dijete svemogućeg stvoritelja i da zbog toga čovjek, dakle, od Boga živi. I da u našem životu ne uspijevamo toliko put samo zato što se oslanjamo samo na sebe. I onda se, naravno, nekako shrvani bacamo na tle i postajemo robovi. Tako da za kršćanina to je vrijeme, dakle, kad treba znati, odreći se, učiti se, vježbati da tijelo ne upravlja sa mnom, nego da moj duh, moja sloboda, moja savjest, moja osoba upravlja sa mnom. Drugo je to vrijeme molitve, a to znači da kroz korizmu treba učiti kako se to moli. Jer mi smo svi naučili krivo moliti, to znači mi mislimo da moliti znači izmoliti neke formule. Dakle, da uopće ne pitamo je li to Bog čuje ili ne čuje. Da li to koristi? Vidimo da ne koristi ništa. Ali badava, mi moramo izmoliti. To nije molitva. Isus nas je učio ne da govorimo Otac naš na nebesima, neka njegov ime sveto, nego Oče naš. A Oče naš znači, Oče, razgovaram s njime. Znači izravno obraćanje. Tako je. I onda nas je naučio da je molitva zapravo razgovor s njime. I da treba, da bih ja mogao moliti, moram neprestano trenirati svoje duhovne oči da bih mogao Boga vidjeti. Što su to duhovne oči? Pa se pitam, čime ja vidim svoju misao? Misao, dakle, ja vidim kad ja kažem ja sam čovjek, meni je tako jasno da je ta misao stvarna. Ne vidim ju nikakvim očima, ne čujem ju ušima. Rekli bi se, misli nema. Ono je, svako će reći, kako ne, tu je. Imam duhovne oči kojima to vidim. Kao što, dakle, tjelesnim očima ne vidim Boga, ali vidim duhovnim očima. Kao što vidim sve duhovne stvarnosti. Ne vidim ni ove riječi koje govorim.
ali ja ih čujem. Dakle, ja ne vidim Boga ovim očima, ali ga vidim duhovnim očima. Uvijek imam različite sposobnosti. I to nam hoće naučiti korizma, da već jedan put uhvatimo kontakt sa stvoriteljem. Jer je bitno u životu, mi smo odjeljeni od Boga. Svaki grijeh me odvaja od njega. Ljudi misle da će u pakao ići poslije smrti. Ne, u pakao se ide čim sad činiš loše, teški grijeh, mrziš, tad si u paklu. Iz pakla se izlazi ovdje na ovom svijetu. Svaki puta kada opet činiš dobro, kaješ se, opraštaš. A to je ono što nas zapravo korizma uči, dakle, da je molitva prvenstveno čuti Boga, prvo osluškivati Boga. Zadnje vrijeme sam tako naučio da kad molim, šutim. Ili da pitam Isusa, Isusa, šta bi trebao u ovom slučaju? Isusa, doći će mi televizija pa će snimati, reci mi što im trebam reći. Isusa, imam sam tribinu u tom i tom mjestu. Kako da govorim? Mogu vam reći da su čudesne stvari. Točno kad naučim slušati njegov glas, razlikovati ga od moje podsvijesti i svega drugoga, slušati, pa da vidim kako to raste, to, ta spoznaja. I kako kad tim putem idem, ja postajem zdrav, kreativan, sposoban, sretan čovjek. Korizma nas hoće učiti. Dakle, kontakt s Bogom imati, komunikaciju s njima, to je molitva. I treća bratska ljubav, jer ljubav je samo jedna. Bog je ljubav, kažem. Ako ja mrzim brata, ako ogovaram kolegu, kolegicu, onda sam ja u mržnji i ne mogu uspjeti. Dakle, te tri stvari kada vježbam u korizmi, to ono što nam pomaže. E, drugo je sada ateisti, recimo, i nekršćani. Svaki čovjek ima tijelo i dušu. Ima savjest, dakle, koja je duhovna i ima svoje potrebe tjelesne, psihičke i tako dalje. I svaki čovjek ima svoju duhovnu dušu. Potrebno je strahovito puno zapravo odricanja da bi ta duhovna duša bila slobodna, da bi mogao misliti, pravilno govoriti, biti moralan, čestito raditi, da bi mogao kreativno zapravo djelovati u svakom slučaju. Tu treba vježba, jer bit je zla u svijetu da me ono baca na razinu tijela. Nas zapravo zlo u svijetu hoće uvjeriti u nešto drugo, a onda i zli ljudi. Da je samo važno imati, imati, imati. To davno smo saznali još od Svetog Pavla, to je koncil, a onda tu razni filozofi su nam rekli. Imati, a ne biti. Razvijati sebe. Sebe učiniti velikim. A ne razvijati imanje, imanje i šta onda? Ostaviš ga, ne možeš sve pojesti. Od imanja se ne živi. Malo je potrebno fizičkoga. Dakle, za svakog čovjeka je neophodno da bi bio intelektualac, da bi uspješan bio u svojoj firmi, u poslu, da bi bila njegova obitelj zdrava i brak i njegovo gospodarstveno djelovanje, političko i znanstveno. On mora znati se odricati. On mora biti gospodar u sebi. To je smisao korizme. Ova riječ upravo o kojoj govorite, odricanje, je nešto što se posljednjih godina možda malo na neki način iskomercijaliziralo, možda je dobilo neku drugu dimenziju. Postalo je moderno nečega se odreći u korizmi da bi to drugima navijestili da smo se nečega odrekli. Koliko su ta odricanja imaju i pokriće upravo u ovom nekom duhovnom ili moralnom ili bilo kojem drugom aspektu? Postoji, naime, u nama potreba da nas drugi cijene i poštuju, da nas vrednuju. I onda mi volimo vrlo brzo da nečeg se odreći pa reći, o, ja se odričem toga. Ili ja sam se cijelu korizmu, kaže, odricao mesa. Ili kaže, ja sam se cijelu korizmu odricao alkohola i vina. Ja sam cijelu korizmu odricao cigareta. I onda se poslije hvali. Kad dođe Uskrs, onda tek popuši dvije kutije, onda popije 3 litre, onda pojede ne znam koliko. To nije to odricanje. Odricanje znači ono, kad sam jedan put naučio voziti bicikl, ja sam dakle vježbao, odricao da vježbam, odricao se od svih drugih poslova i naučio. Kad sam naučio voziti, to ostaje trajno. E, korizma mi hoće u meni uvježbati kreposti, vrednote, vrline, sposobnost, strpljenje, humanost, da to trajno ostaje. A ne da nakon korizme, opet se vraćam starom, recidivu. To nije to. I to je onda besmisao odricanja. A s druge strane, odricanja od nas traže i sada previše naš budžet i ne znam ja, vlada i slično. Moramo se odricati ovog, odricati onoga. To isto nije to. Jer mi se ne moramo odricati da bi budžet bio pun, nego moramo učiti raditi, uspješno raditi, ulagati u sebe i u druge, imati firmu koja može davati. To je nešto drugo, to nije više odricanje.
Treba dajemo od svoga viška. To je ono što moramo. A ne da od onoga od čega ja živim, ja se moram odricati toga. To nije u redu. Država nema pravo to tražiti. I onda neki se bogate na taj račun. Dakle, pogotovo ako u istoj državi imaš one koji su strahovito bogati, jeli, koji nam mogu imati ne znam koliko, a drugi totalno siromašni. To je nepravedna vlast, nepravedno društvo, nepravedni ljudi. I tu onda, naravno, da korizma nam pomaže da se odrećemo pravi stvari. A odricati se pravi stvari, to znači ja se odreći sada da uložim. Ja se odreći ove kilograma pšenice da ja sada na onom neizoranom polju u mojoj Slavoniji nešto zasijem. E, to je pravo. A onda znam da će to izrasti. E, to je pravo odricanje. Ali ako se mi odričamo, nama oduzimaju dio penzije i dio plaće i ovo ono, da bi imali oni koji rade jeli, u javnom i tako dalje, sektoru i političkom, za njih se odričamo, to, mi ćemo izgubiti i oni će to pojesti, neće niko ništa imati. Ulaga treba i izlaganja. A to je zapravo smisao da pravog odricanja. Pravo odricanje je ići raditi, ići djelovati. Kad ti se ne da baš tada ići. To je korizma. U godini smo vjere, u korizmi smo. Negdje ste u jednoj od svojih hagioterapija rekli kako je zapravo vjera zakopano blago. Kako to sad još bolje u ovim danima pred Uskrs koji nam dolaze spoznati ili primijeniti? Vjera je dakle projekt, vjera je ta produžena ruka moga duha koji već vidi ostvareno ono. Dakle, ne bi seljak pšenicu sijao kad ne bi znao da će nakon 5-6 mjeseci doći stotine klasova od jednog zrna ili 40-50 zrna i tako dalje. On to vidi i zato sije. Vjera i godina vjere je prekrasna stvar i samo ne dao Bog da ju ostavimo neiskorištenu. Ako naučimo vjerovati u ovoj korizmi, a to znači da u cijelom svakom svakidašnjem životu promatrati šta ja se mogu postići, što mogu danas napraviti, kako mogu promijeniti svoj život, kako mogu nekog nazvati i da ga utješim, ohrabrim i da pomirim se, mogu genijalne stvari napraviti. Vidim kad ja odreknem se, ne znam ja, sad bi ja čitao ovo, sad bi ja išao tamo, ne, idem najprije pred svetohranište, najprije Bogu i kažem, idem najprije s tobom razgovarati da bi dobio snagu. Onda idem drugo raditi. Daleko brže sve stvari se dešavaju. Ali kad idem bez toga, bez Boga, bez te vjere da ja mogu učiniti neizbjerno puno, onda vidim kad je polako, brzo se umorim, dosta mi svega. Kad idem sa vjerom, vjera odmara. To mi svi kažu u Njemačkoj i drugi moji hagio asistenti da kad rade s pacijentima da se odmore. Kaže, dođem sa svoga posla, jer oni svi rade dragovoljno. Sa posla gdje sam se umorio 8 sati. U obitelji se umorio, ne znam, trebalo kuhati i drugo. Kaže, kad dođem sa pacijentima kad radim, kaže, da se dignem na duhovnu razinu, ja se odmaram i odmaram, odlazim kući, odmaram skroz. Duh se odmara kada radimo, kada mislimo, kada se odlučujemo za nešto dobro. Onda se duh odmara. Tako da je korizma i godina vjere zapravo, to je najbolji godišnji odmor. Zapravo ne bismo uopće trebali imati godišnji odmor kad bismo vjeru shvatili kao zakopano blago. Idi iskopaj to blago. Idi gledaj što možeš postići. Kreni, vjeruj. Tako da bih rekao ljudima u korizmi možda je važno 3 riječi znati izgovarati. Ja mogu. Ja hoću. Ja vjerujem. Ja mogu to znači, ja ne samo da sam čovjek, ne samo da sam psihofizičko biće, nego i duhovno biće. A duhovno znači od Boga imam sve moguće sposobnosti. Ja mogu. Ja mogu više nego što misle. Čovjek neizmjerno nadilazi sebe. Čovjek je negdje malen ispod zvijezda. Jer daleci je duša stvorena, kao kaže Tin Ujević. Dakle, kad tako promatram, onda znam, ja mogu. I to moram sebi govoriti. Ja mogu. Bolestan si, ja mogu. Teško ti ustati, ja mogu. Teško ti napraviti neki posao, ja to mogu. Drugo, hoću, ovo je jako važno. Hoću to što mogu. Idem, hoću. Tu slobodu moraš iskoristiti, slobodu moraš trenirati. Hoću. I treće, ja vjerujem. Vjerujem znači, očekujem da će biti dobro. Očekujem da ću uspjeti, ja očekujem. Evo, te 3 stvari kad bismo stavili u korizmu godinu vjere, pa samo na njima gradili, svi bismo izvrsno vozili bicikl, da tako kažem. Naučili bismo zaista voziti život. Naučili bismo zaista uspijevati.
Da mi smo genijalna nacija. A to mi možemo postati. Pa takvi smo bili u ratu. I smatramo korizu trebamo samo staviti ponovno krunicu oko vrata. Ili u ruke. Treba samo uzeti ove tri riječi. Potrebno samo gledati, mi možemo. Mi smo svi vjerovali u ratu ćemo uspjeti. Zašto? Jer Bog je s nama, Gospod s nama. Svi imamo ideal, mi volimo Hrvatsko i hoćemo. Napravimo sada to upravo na ovoj duhovnoj razini. Nek nas niko ne razara, ne dopustimo to. Naš moral, našu inteligenciju. Drugo, vjeruj da ćemo ulaganjem razrasti se zapravo kao domovina. Da ćemo ulaganjem, dakle, isto tako na razini intelektualnog, dakle, na razini sveučilišta, istraživanja, raznih instituta, na razini škola i školstva, da ćemo razviti sebe, svoju genijalnost. Gledajmo tako. Duboko vjerujem da bismo bili vrlo brzo. Ja vjerujem da bismo mogli nekoliko pola godina sigurno riješiti ove naše umjetne probleme i gospodarstva, ali osobito morala, osobito međuljudskih odnosa, šteta. Što ne volimo jedni druge, što nam čovjek nije najvažniji. A to bi trebalo biti najvažnija prva vježba, čovjeka promijeniti. Da mi koji vjerujemo u Boga, da gledamo u političarima one koji ne mogu sami sebe mijenjati, ali Bog preko nas može. Da gledamo s učilišnim profesorima, učiteljima i drugima, odgajateljima, oni ne mogu, ali može Bog preko nas. Ukoliko ih ljubimo, vrednujemo, oni će se mijenjati. Evo, korizme prekrasne, zapravo za našu dragu Slavoniju i za našu Hrvatsku. Zaista možemo neizmjerno, potrebno je samo malo te vjere. Ja vjerujem. Tako volim govoriti, ja vjerujem. I osjećam kako prodišem, kako cijeli organizam radi, kako prestanu boljeti noge, mogu ići uz brdo i bilo kuda. Samo kažem, ja vjerujem, znači ja očekujem dobro, ja očekujem zdravlje, ja očekujem da sam mlad. Godine nisu važne. Evo, profesore, završit ćemo ovaj razgovor o korizmi upravo svojim lijepim mislima koje ste vi uputili našim gledateljima sa željom da su one doista do njih i došle i da će moći ovu korizmu ostvariti na način na koji ste vi to upravo rekli. Hvala vam lijepa. Molim lijepo. U nastavku dnevnika donosimo tjednik pregled najznačajnijih zbivanja. Slijedi rubrika 7 VTV dana. U svim svojim županijskim centrima Državna uprava za zaštitu i spašavanje obilježila Europski dan 112. Tako je po šesti put u Vukovaru obilježen ovaj dan gdje je uz analizu prošlogodišnjih rezultata predstavljeni plan rada za sljedećih godinu dana koji uključuje i protokol komuniciranja s osobama oštećenog sluha u žurnoj situaciji. U prošloj godini Županijski centar 112 zaprimio je 100.798 poziva. Nakon općine Otok iz Splitsko-dalmatinske županije, gradova Vodnjana i Čazme, grad Otok je nakon inicijalnog susreta s vodećim ljudima bosansko-hercegovačke općine Usora nadomak službenog širenja prijateljstva i izvan granica Hrvatske. Skorim ulaskom u Europsku uniju, osim što rastu očekivanja građana, nade u prosperitet polažu i državni, ali i lokalni dužnosnici. Mogućnosti koje nam se pružaju, ali i iskustvo koje smo stekli u predpristupnom razdoblju, postali su potencijal na svim razinama. Upravo to prepoznao je grad Otok koji širi suradnju na općinu Usora. Održana je sjednica koordinacije župana, gradonačelnika i načelnika na kojoj su doneseni zaključci o održavanju predavanja za ciljana poljoprivredna gospodarstva. Kako bi srednja obiteljska gospodarstva bila što konkurentnija na tržištu Europske unije, na inicijativu Županijskog odjela za poljoprivredu u gradovima i općinama održavat će se dvodnevna predavanja i radionice. Cilj je tih predavanja potaknuti veću proizvodnju i rast prihoda kod takvih proizvođača. Usklađivanjem hrvatskog zakonodavstva s pravnim stečevinama Europske unije, naša je zemlja odnedavno obvezna provoditi nitratnu direktivu kojom se sistematiziranom brigom o tlu i vodi u konačnici vodi briga o ljudskom zdravlju. Vukovarsko-srijemska županija po nitratnoj direktivi proglašena je područjem ranjivim na nitrate. Riječ je o općinama Borovo i Lovas te gradu Iloku. Prvi korak je provedba po 20 analiza tla, čiji će trošak snositi Vukovarsko-srijemska županija. Analizom tla čini se prvi korak u uspješnom provođenju nitratne direktive.
Boreći se za otvaranje svakog novog radnog mjesta na području otoka, gradski su oci s Hrvatskim zavodom za zapošljavanje organizirali prezentaciju mjera nacionalnog plana za poticanje zapošljavanja. Hrvatski zavod za zapošljavanje ispostava Otok na evidenciji ima oko 1800 osoba koje traže zaposlenje. S druge strane, niz je obrtnika, OPG-ova i malih tvrtki koji traže djelatnike, no nemaju pune mogućnosti za zapošljavanjem nove osobe. Zahvaljujući nizu mjera koje su prezentirane zainteresiranima, poslodavci su dobili uvid u jeftiniji način za otvaranje novih radnih mjesta. Uvijek je aktualno zapošljavanje visoko obrazovnog kadra. Pepelnica ili čista srijeda početak je ulaska u korizmeno vrijeme. Sastavnim dijelom euharistijskog slavlja na čistu srijedu obrijed je pepeljenja. Iako je sveden na simboliku, vrlo je ozbiljan čin. Istog dana slijedi i konkretno djelo pokore, post i nemrs. Uz korizmu običajna pojava jesu i odricanja, tako ćemo ovih dana susresti mnoge koji su odlučili 40 dana odreći se pušenja, upustiti se u brojne dijete obojene postom ili pak odricanjem od slatkiša. No prvenstveni cilj korizmenog vremena je pozvati vjernike na obraćanje srca i na unutarnju pokoru, kako bi svojim djelima, a možda i vidljivim odricanjem od nečeg, ostalim ljudima bili svjetlo i primjer. U suradnji Ministarstva unutarnjih poslova, Ministarstva zdravlja te Ministarstva zaštite okoliša i prirode, početkom veljače je na području naše županije s provođenjem započeo projekt Zdrav za pet. Riječ je o aktivnostima koje će se provoditi po školama, koje za cilj imaju preventivno djelovati po pitanju ovisnosti. U okviru istog, putem interaktivne radionice s učenicima Županjske osnovne škole Ivana Kozarca, policijski službenici za prevenciju, kao i predstavnici drugih civilnih službi, nastojali su ukazati na problem ovisnosti i zlouporabe alkohola. Valentinovo je dan zaljubljenih. Tim povodom u Vinkovačkom kazalištu gostovala je predstava Muškarci su s Marsa, žene su s Venere. Nastala je prema istoimenom bestselleru američkog bračnog terapeuta Johna Greya, a izdan je prije 20 godina. Knjiga Muškarci su s Marsa, žene su s Venere uznemirila je duhove i pridružila se vječnoj polemici o tome jesu li muškarci i žene različiti ili nisu. Odnosi između muškaraca i žena tema je koja nikada neće zastariti, a upravo o njoj govori ova predstava. Duhovitim primjerima i svakodnevnog života gledatelj lako prepoznaje svog partnera ili sebe. Ministarstvo poljoprivrede objavilo je službene rezultate provedenih analiza stočne hrane i sirovog mlijeka na farmama muznih krava koji ukazuju na minimalno i za zdravlje potrošača neškodljivo odstupanje razine aflatoksina M1 od predviđenih koncentracija. Naime, rezultati potvrdne analize iz Beča pokazali su neznatno povišenu razinu aflatoksina M1 iznad dopuštene i to 0,057 mikrograma po litri mlijeka, dok je EU regulativom dozvoljena koncentracija 0,050 mikrograma. Riječ je naime o 11 pozitivnih uzoraka od 15 poslanih na analizu s domaćih farmi, dok je od 11 uvoznih pošiljki samo jedna bila pozitivna i to ona iz Bosne i Hercegovine. U istočnoj Hrvatskoj detektirano je 11 farmi koje odudaraju od mjera i u tom dijelu potrebno je raditi na provjeri stočne hrane. Nastavak kontrola proširuje se na stočnu hranu kojom se hrane te krave, a privremeno će biti obustavljeno mlijeko s tih farmi, poruka je iz ministarstva. U nizu projekata koje planiraju u općini Drenovci nalazi se i nekoliko vezanih uz bolju cestovnu infrastrukturu. Prometna povezanost sela u Cvelferiji je zadovoljavajuća, no nužna je rekonstrukcija nekih lokalnih i županijskih cesta. Cesta od Posavskih Podgajaca do Drenovaca prema planu općinskih čelnika trebala bi u rekonstrukciju. U planu je i bolja povezanost s Jamenom, odnosno od Račinovaca do granice s Republikom Srbijom, kao i rekonstrukcija lokalnih i županijskih cesta na području općine Drenovci. Vinkovci su drugi grad u Hrvatskoj u kojemu je u organizaciji Udruge Mladi protiv gladi otvorena socijalna samoposluga. Sličan projekt već je 2 godine funkcionira u Rijeci. Na istom principu, kako je istaknula predsjednica Udruge Mladi protiv gladi Jelena Gilja, socijalna samoposluga funkcionirat će u Vinkovcima. U njoj će siromašni i socijalno ugroženi stanovnici Vinkovaca temeljem bodova utvrđenih na osnovu primanja besplatno podizati hranu i higijenske potrepštine. Projekt su prepoznali u osnovnim i srednjim školama
poznate su već pri prvoj akciji dali veliki doprinos u prikupljanju hrane. S narudžbenicom od 5000 kuna za nabavu potrepština u ovaj hvale vrijedan projekt uključila se i Vukovarsko-srijemska županija, ali i poduzetnici koji su udruzi osigurali prostor i police. I gradske vlasti u ovom projektu financijski će pomagati. Knjige književnost i duhovnost i pjesnici mistično autorica Matija Grgat predstavila je vinkovačkoj publici. U gradskoj knjižnici uz autoricu u predstavljanju je sudjelovala i doktorica Jasna Šego s Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. U knjizi Pjesnici mistično autorica se bavi duhovnim temeljima pjesničkog opusa Antuna Branka Šimića i Tina Ujevića. Književnost i duhovnost na više od 600 stranica obuhvaća reprezentativna djela svjetske i hrvatske književnosti predviđena nastavnim programom za srednju školu. Stigli smo do kraja nedjeljnog dnevnika. Hvala što ste večeras bili s nama. Ostanite uz Vinkovačku televiziju i u nastavku večeri. Doviđenja.